Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. U narednih 20 minuta ostanite u našem društvu i pogledajte što smo sve pripremili za vas. Kako u pred i post sezonu u Dalmaciju privući nove goste i to one visoke platežne moći i što je to turizam posebnih interesa? Glavne su teme o kojima se raspravljalo u Solinu na međunarodnoj konferenciji i poslovnoj radionici pod nazivom Split B2B. Grad Solin domaćin je ovogodišnjeg okruglog stola na kojem se raspravljalo o programima za turizam posebnih interesa. S jedne strane okupljeni su bajeri iz 12 zemalja, a s druge strane hrvatski seleri koji su ponuđači turističkih usluga. Tu su i naši kolege izlagači koji će prezentirati svoj dio, odnosno participaciju kao dionika u turističkoj industriji. Suština je bila da za grupicu od 20 inozemnih bajera organiziramo besplatan boravak, četvrodnevni boravak na području Splitsko-dalmatinske županije prvenstveno, dakle prvenstveno u Hrvatskoj, ali dakle na području naše županije, gdje smo im u ovom promotivnom dijelu prezentirali županiju, odnosno grad Split, Šibenik, Zadar, Omiš i tako dalje, kao destinacije koje su, s obzirom na resursnu osnovu, itekako spremne i u mogućnosti udovoljiti svim zahtjevima turističkog tržišta u smislu same resursne osnove. Naglasak ovog događanja je na poslovnom susretu koji se realizirao kroz trosatni B2B workshop uz informatičku potporu programa za ugovaranje sastanaka. Hrvatsku svake godine posjećuje veliki broj turista, a upravo bi kroz ovakve ciljane programe brojke trebale biti još i veće. Što se tiče hrvatskog turizma, ja mislim da nema bojazni dok budemo radili kvalitetno i na kvaliteti i dok budemo nastojali razvijati posebne oblike turizma. Danas će o tome također ovdje biti riječi, upravo posebnim oblicima turizma koji su nam jedini jamac za razvoj pred i post sezone. Kao što i sami znate, i Tomas istraživanje je to pokazalo, da još uvijek je sunce i more glavni dolazak naših turisti u našu destinaciju, ali neki drugi motivi se svakako javljaju i napravili su se veliki pomaci unazad nekoliko godina, ali upravo selektivni oblici turizma su onaj jamac da će nam gosti dalje dolaziti i zapravo gosti kakve mi želimo, a to su oni sa malo debljim džepom, sa većim budžetima i evo da onda što više zapravo tih benefita ostave tu kod nas. Mi moramo se jako dobro potruditi kvalitetnim ponudama, kvalitetnim plasmanom, kvalitetnim marketingom, da one goste koji su neodlučni, da one goste koje u tom momentu mogu otići u bilo koju destinaciju u Europi, da privučemo sebe. Privući samo možemo nekom dodatnom kvalitetom, kvalitetom koju nemaju na drugim destinacijama ili koja je bolja od onoga što se negdje može naći. Mislim da je to izuzetno važno i mislim da ovaj B2B koji se ovdje organizira je u tom pravcu i da je izuzetno važan za tako nešto. Joško Stela, direktor turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije, istaknuje sportski turizam kao dodatnu turističku ponudu koja se iz godine u godinu sve više razvija. Recimo enogastronomija, definitivno jedan od aduta koji bi trebali puno bolje iskoristiti, Dalmatinska zagora, odnosno ruralni turizam, aktivni odmor, dakle rafting, kanjoning, posebno tu ću istaknuti cikloturizam i trekking, odnosno tematske staze na kojima radimo i naravno naš nautički turizam. To su sve selektivni oblici turizma koji su posebno zanimljivi i aktivni u pred i put sezoni, a posebno naravno još da naglasimo kulturni turizam sa našim rimskim cestama. Glavni cilj međunarodne konferencije i poslovne radionice je poticanje i prodaja višednevnih složenih turističkih proizvoda, poput paketa aranžmana, događanja i skupova u Hrvatskoj. Ovakve radionice zasigurno će doprinijeti još boljoj i kvalitetnijoj turističkoj ponudi. U Solinu je promovirana autobiografska knjiga Laura Jelene Stupalo. Autorica u knjizi rastvara svoju potresnu intimu, svjedočanstvo majke koja je doživjela najstrašnije što se majci može dogoditi, gubitak svoga djeteta. Tko pročita Lauru, ne ostaje ravnodušan. Knjiga je to puna boli i tuge, ali s druge strane puna optimizma i nade. Kroz 29 naslova autorica Jelena Stupalo nas upoznaje sa svojim životom, problemima u trudnoći, porodom i nakon njega agonijom Laurine smrti, ali novim razdobljem života rođenjem druge kćeri Lorene.
cijela ova knjiga je, na neki način na dvije razine se odvija. Jedno je konkretna priča koja donosi podatke o tome što se u njezinom životu događalo, koje su to bili ružni trenuci, a gdje je bila ta ljepota i ta radost koja je na kraju ipak završila. Međutim, usto se isprepliče još nešto što mislim da je izuzetno dragocjeno i što bi u krajnjoj liniji moglo čak biti jedna knjiga za sebe, a to su ti, ja bih ih nazvala, filozofsko-duhovni eseji. Lauru treba čitati kako bi se vidjelo kroz što prolazi jedna majka rađajući i gubeći dijete. Autorica čitateljima ne nameće bol, ali majčinski vrisak, kako kaže nakladnik Zoran Bošković, odzvanja u našim srcima. Postavlja se pitanje zašto onda čitati takvu knjigu. Uvijek se postavlja pitanje zašto čitamo. Nekad zaista čitamo za razbij brigu, nekako da ubijemo vrijeme, a nekad čitamo da bismo spoznali nešto novo ili da bismo poznali neko tuđe iskustvo. I mislim da ovu knjigu koju večeras predstavljamo, Laura, treba čitati u tom ključu, zaista kao jedno autentično svjedočanstvo, jednu tešku životnu priču. Možda ljudi često bježe od takvih sadržaja, ali zapravo jedini put da bi čovjek rastao na osobnom planu je postavljanje nekih teških pitanja. A ova knjiga zaista postavlja takva pitanja. Znači, to su možda i temeljna ljudska pitanja nad kojima smo ponekad i nemoćni jer je ponekad teško naći odgovore na njih, ali svi ih postavljamo, posebno kad se nađemo u nekoj kriznoj situaciji kao što je bolest ili kao što je gubitak drage osobe. U knjizi se pojavljuje niz pitanja na koje zapravo nema racionalnog odgovora. Čitajući ovu knjigu zapravo izdižemo se iznad tog osobnog i dolazimo na jednu univerzalnu razinu, a ona je napisana opet na takav način da je nekako prijemčiva, čini mi se, širem krugu čitatelja. Dakle, pisana je jednostavnim, razumljivim jezikom. Autorica zapravo se vrlo ogoljuje na jedan neočekivan način, progovara ne samo onome što se događa izvana, dakle neku faktografiju, faktografsku priču o Lauri, nego ona priča ponajviše onome što se događa unutar nje same. S obzirom da autorica snagu pronalazi u vjeri i molitvi, ovo je i duhovno štivo, kaže don Mihael Prović, ističući kako autorica prihvaća Božju volju što god ona donijela, ne pitajući se zašto. Situacija životnih patnja je evidentna u svačijem životu. Neke su možda manje, neke su veće, neke su možda i tragične. Evo, sve pitanje je što nas u životu zadesi i kako se s tim znamo nositi. Jelena je proživjela jednu svoju obiteljsku, nazovimo, tragediju koju je uspjela kroz ovu knjigu opisati kao nešto što je uspjela s vjerom prebroditi i da je pronašla izlaz, evo, u jedan ljepši, drugačiji život jer je dobila drugo dijete, dobila novi početak i uspjela je, evo, zahvaljujući vjeri i odnosu s Bogom, riješiti taj svoj problem s patnjom. Ona zapravo u knjizi donosi svojevrstan odgovor na pitanje otkud patnja, zašto patimo i donosi odgovor ono što je najljepše možda iz knjige, kao poruka svima nama, da je smisao patnje baš odgovor u vjeri, i da vjera može pomoći svakome koji pati. Jelena je, kaže, svoju najdublju bol pretočila u riječi kako bi ohrabrila ljude da ponesu svoj križ. Meni je prije nego što mi se dogodila ta spoznaja da je moje dijete bolesno i prije nego što je umrla, je sve to bilo jedno neshvatljivo, nešto nepojmljivo. Dakle, smatrala sam da nikad tako nešto ne bih mogla prihvatiti i s time se nositi, s time živjeti. No ipak Bog je velik i uz Boga je sve moguće. I dakle, ta vjera, ta Božja milost i ljubav je ono što mi je dalo snagu da prihvatim taj križ koji mi je Bog dao i da ga strpljivo nosim. Jedna misao jednog čovjeka koji mi je bio i ostao moj uzor, koji je uvijek s osmijehom na licu, a prošao je puno trnovitiji put od moga, onu večer kad je Laura umrla, mi je rekao: Jelena, što želiš sad najviše na svijetu? Ja govorim: opet vidjeti Lauru. A on kaže: dobro, onda me slušaj, imaš pravo biti slomljena, imaš pravo biti pognuta pod križem i možeš neko vrijeme ostati na zemlji, ali onda moraš ustati i krenuti dalje, jer kad jednog dana dođe k Bogu, kad pokucaš i kažeš: ja bih svoje Lauri, a on te upita jesi li strpljiva nosila svoj križ, što ćeš mu tada reći? Ja vjerujem u istinu da će Božjom providnošću ova knjiga u istinu doći do onih kojima je potrebna, jer to je ono što sam željela, da im dam snagu, da ih ohrabrim, da je zaista uz Boga sve moguće, da će im biti jedan putokaz, jedna krijesnica, da žive svjetlo, da budu svjetlo, kako bi došli u svjetlo k svojim najmilijima. Knjiga je trajni podsjetnik na Lauru i Lorenu, ali i borbu koju je Jelena prošla.
Solin ima Maticu Hrvatsku. U subotu je u Teatrinu Gradske knjižnice održana osnivačka skupština, na kojoj je za predsjednika tog ogranka izabran Ivan Andabak. Osnivačka skupština Matice Hrvatske održana u Teatrinu Gradske knjižnice Solin privukla je mnoge stare članove udruge, ali i neka nova lica koja bi se željela učlaniti kroz solinski ogranak. Skupštinom je predsjedao predsjednik Matice Hrvatske, ugledni kroatist profesor Stipe Botica. Veliko zadovoljstvo cijele Matice da ćemo nazočiti osnivanju, pazite brojku, 99. ogranka Matice Hrvatske u Republici Hrvatskoj, u našem Solinu. Objasnio nam je kako je proces koji je potrebno proći da bi u određenom gradu, mjestu ili općini došlo do osnivanja ogranka prilično zahtjevan. Za jednu tako ozbiljnu stvar, dakle osnivanje ogranka je ozbiljna stvar, jer treba imati i program i po zakonu o udrugama. Jer je i Matica Hrvatska udruga, ona je velika udruga, a njeni ogranci su također udruge. Postoji zakonska osnova na kojoj se može formirati novi ogranak. Treba biti najmanje 10 aktivnih članova, treba biti program. Taj program mora na neki način kulturološki pokazivati jednu zrelost, ozbiljnost, želju da se u svom mjestu nešto učini i tako dalje. Bilo je toga i prije, ali su, čini mi se, tek negdje od ljeta sazreli svi uvjeti da bude to i ovdje. Predsjednikom Solinskog ogranka Matice Hrvatske imenovan je Ivan Andabak, doktorant povijesti na Filozofskom fakultetu u Splitu. Iznimna mi je čast što će i Solin biti dio najstarije kulturne institucije u Hrvata. Novo izabrani predsjednik ogranka nam je predstavio dio programa koji je već pripremljen. Već smo pripremili neke stvari od dokumentarnih filmova, velikih obljetnica, napose vezani za poznate Solinjane, i zapravo težište svega će nam biti na solinskoj baštini i kulturi za koju smatramo da je, nažalost, nije dovoljno prezentirana. Osnivanje ogranka Matice Hrvatske u Solinu je velika stvar ne samo za grad Solin, već i za cijelu okolicu. Meni je drago da i Solin dobiva svoj ogranak. Moram reći da smo evo i mi po strana pripomogli tome, jer smo nekim kontaktima sa članovima potaknuli zapravo da osnuju svoj ogranak. Cilj svakog ogranka Matice Hrvatske je na neki način sumirati kulturu određenog područja, čuvati je te prezentirati na lokalnoj, regionalnoj, nacionalnoj razini pa i šire. Mi u ogranku Matice Hrvatske očekujemo da će on biti baš onako impuls da kultura određenog mjesta dođe do izražaja. Matica Hrvatska je neovisna, neprofitna, nevladina udruga koja je utemeljena još 1842. godine. Cilj članova Matice Hrvatske je promicanje kulturnog i nacionalnog identiteta u područjima umjetničkog, znanstvenog i duhovnog stvaralaštva. Program Solinskog ogranka bazirat će se na lokalnoj kulturi, baštini i identitetu. U Solinskoj galeriji Doma kulture Zvonimir održana izložba radova učenika osnovnih i srednjih škola s područja Splitsko-dalmatinske županije, sudionika županijskog natjecanja LIK 2019. Ove godine tema je bila ekologija, zaštićene životinje moga kraja. Solinjani i brojni njihovi gosti uveličali su otvaranje izložbe radova učenika osnovnih i srednjih škola Splitsko-dalmatinske županije, sudionika natjecanja iz područja vizualnih umjetnosti i dizajna LIK 2019. Na natječaj koji je prethodio izložbi pristigli su radovi iz 23 škole s područja cijele županije, a povjerenstvo je odabralo ukupno 24 rada, od kojih 6 ide na državno natjecanje. Predsjednica županijskog povjerenstva Katarina Prlić izuzetno je zadovoljna pristiglim radovima. Pa sa radovima koje smo odabrali sam jako zadovoljna. Znači, stvarno ima odličnih radova, mentora koji odlično prate svoju djecu i jako nadarene djece. Najbolji rad u kategoriji osnovnih škola je Sova, učenica 8. razreda osnovne škole Ravne Njive, Ana Marije Stazić. Čim sam rekli, znači, zaštićene životinje, odmah sam pomislila na sovu, jer dosta se priča o sovama i kako su one mudre, i to je mene inspiriralo da ja napravim ovaj svoj rad. Mentorica Ivana Čupo izuzetno je ponosna na svoju učenicu.
kad se radi iz duše, taj ponos je nezaobilazna stvar. Ja sam se nadala, nismo se ja i Ana Marija zapravo nadali ovom uspjehu, ali mislim da ga je zaslužila. Trudila se i s velikim entuzijazmom i to onda ne može nekako promašiti. Ja. Što od nje očekujete na državnom natjecanju? Pa očekujem da će nastaviti ovako ležerno, baviti se likovnošću i onda je spontano, tako da onda tu nema nikakvih grešaka, jel? Nadamo se. Mi mentori smo samo tu neki mali modifikatori procesa, malo savjetodavno, ali zapravo veliki dio, najveći dio je na njima i na njihovoj kreativnosti koja je neiskvarena. Duje Čondić prošlogodišnji je pobjednik na državnoj razini i ove godine njegov rad oduševljava struku. Volim orlove i tako ptice, izgleda mi zanimljivo i tako odlučio se napraviti njega i tako. U kategoriji srednjih škola Splitsko-dalmatinsku županiju na državnom natjecanju predstavljat će učenici nadbiskupijske klasične gimnazije Don Frane Bulić iz Splita, Grgo Čelabija, Marta Grubišić i Ana Merčep, a sva tri rada nastala su pod mentorstvom profesorice Antonije Bernardice de Longa. Učenici su nam danas izuzetno kreativni, istaknula je predsjednica povjerenstva Katarina Prlić, naglašavajući kako je važno prepoznati i razvijati talente kod mladih. Pa da se recimo vrati malo više sati likovnog, bilo bi super, znači imamo malo sati, ali kreativna su. Znači uvijek ima djece koja su kreativna i koja vole raditi rukama, s tim da recimo ovo neko novo digitalno doba mislim da nije baš najsjajnije za razvoj kreativnosti kod djece. Izložbu nisu propustili splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban i solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević, koji su izuzetno ponosni na veliki broj talentiranih učenika u našim školama. Jako mi je drago da se u Solinu dva županijska natjecanja su održavali, ima par dana je bila vjeronačna olimpijada, danas ovo likovna izbor, čak šest prvonagrađenih ide na državno natjecanje, nadam se da će i gore doći s nekim od trofeja, jer znate, ja kao župan moram vrednovati sve ove radove jednako, struka je ono što će reći svoje, ali kad već iz županije neko dijete nastupa na nacionalnoj razini, onda je osjećaj nešto drugačiji i ne mogu biti objektivan, moram biti subjektivan kad se radi o djeci. Ali fasciniran sam radovima u istinu, s obzirom da moj likovni domet je na razini prvašića, ja sam zaista fasciniran aktivnostima, ali iznad svega fasciniran što djeca, osnovnoškolci i srednjoškolci kroz svoj likovni izričaj pokazuju. Ja fascinira doista kreativnost tih mladih ljudi, učenika viših razreda, osnovnih i srednjih škola. Zapravo to je jedno bogatstvo županije, bogatstvo naših osnovnih i srednjih škola, a rekao bih na posredan način i bogatstvo grada Solina. I upravo vjerujem da nije slučajno da se i ova izložba za cijelu županiju, kao što smo neki dan imali natjecanje iz vjeronauka za cijelu Splitsko-makarsku nadbiskupiju, događa upravo u gradu Solinu, gradu mladih, koji evo i mi na svoj način pokušavamo ulagati u mlade, poglavito u naše osnovne škole, a vjerujemo jednoj budućnosti i u srednje škole. Šest radova sada ide na 21. državno natjecanje Lik 2019. koje će se sredinom travnja održati u Rijeci. U Domu kulture Zvonimir svečano je otvorena izložba fotografija Stanka Karamana pod nazivom U sjećanje mi došla Dalmacija, u sklopu koje je održano i predstavljanje Karamanove monografije Od kolijevke do Hajduka. Nakon Splita izložba U sjećanje mi došla Dalmacija stigla je i u Solin. Lijepo je to priča o prohujelom vremenu, o Dalmaciji koje više nema. To su prizori sa sela, iz Zagore, sa otoka. Tu su ribari zastupljeni, težaci i sve ostalo što je u ovih proteklih 50 godina karakteriziralo ovo naše podneblje dalmatinsko. Vi ovdje možete pogledati pa ćete vidjeti, nisam birao, ali činjenica je da su žene zastupljene u 70%, na 70% fotografija. Znači, one, tada sam zaključio, a sada sam i čvrsto uvjeren, da one ne drže tri kantuna kuće, nego sva četiri. To se može vidjeti po ovim fotografijama. Fotografije su odraz svakodnevnog teškog života prije i poslije 68. godine, a fotografija Pepeljuge iz Dicma snimljena 1970. u Dicmu postala je prava legenda. Iako sa nostalgijom ljudi ovo sve doživljavaju i vrlo rado se sjećaju toga i kao da bi se vratili ponovo nazad tamo.
pa kaže, ja sam s bakom bila tu, to sam radila, kopala. Onda ona kaže, moja baka je prala na onoj dasci, na onom maštilu sa sapunom. I tako ja objavim na Facebooku, onda mi se jedna koja je tamo ostala, zalipila se u Ameriku, završila neki studij i kaže, eto vam tamo vaše nostalgije. Ja to ne bih nikad ona već naučila, nas puno bolje, jeli. Međutim, ovo je naš jedan život koji sam ja uspio oslikati i drago mi je da sam to ovjekovečio i ovdje ljudima prikazao. To sam godinama nosio u sebi i držao, paučina je skupljala se u kantunalima, arhiva moja i u tim, mislim, ormarima, gdje sam se držao. A onda ja kažem, mene kad ljudi guštaju i tako sam otvorio to. Nakon izložbe uslijedilo je predstavljanje monografije Od kolijevke do hajduka. Monografija je podijeljena na 7 zanimljivih poglavlja. Prvo poglavlje je put života, to se može vidjeti ovdje kako to teče, taj život. I onda ide druga, a to je i na moru i na kraju, to je ta naša Vlaška, nazovimo, naša Dalmacija, Zagora, otoci i tako dalje. Poslije toga imamo, došli mi u sjećanje, ko? Oni tamo samouka slikarica iz Badnja kraj Drniša, pa onda mi je došao Orson Welles, pa Tina Turner, pa Mišo Kovač, pa Đorđe Peruzović, pa onda kipari i tako dalje, sportaši, da bi došao na novinarske priče iz davnine u kojima sam kroz fotografiju i tekstove i ono doživljeno opisao jedno razdoblje novinarstva u Splitu, počeo od Vjesnika kad sam počeo do 94. do pretvorbe Slobode Dalmacije. Tu ima priča i o Smoji i o Popadiću i tako dalje. Peto poglavlje monografije nosi naziv Domovinski rat, u kojem se našao Ivica Balić iz Dugopolja. On je 6. svibnja 1991. godine pred Banovinom postavio hrvatsku zastavu, a taj je trenutak ovjekovječio Stanko Karaman. Znači, to je dan koji je obilježio, kažu, noviju povijest hrvatskog naroda i početak otpora neprijateljskom vojsci koja nas je polako počela okupirati od Kijeva i okolnih sela u našom Dalmaciji. Posljednja dva poglavlja monografije posvećena su sportu, jugoplastici i hajduku, odnosno njegovoj zlatnoj generaciji od 1970. do 1980. godine. Monografija je evergreen jer u njoj su tragovi vremena, istaknuo je novinar Slobodne Dalmacije Saša Ljubičić. Znači, od 64. godine, negdje do sredine 90. crno-bijela fotografija pokazuje tranziciju Dalmacije, znači iz težačke regije u turističku, pokazuje male i velike ljude, dakle ribare, težake, radnike s jedne strane, s druge strane poznate ličnosti, književnike, pjesnike, umjetnike, pjevače. I zapravo to je knjiga koju bi svako od nas u Dalmaciji trebao imati na kantunalu, dakle uz noćno uzglavlje, i svako malo se prisjetiti onoga što je iza nas, jer zaista, dakle, svaka od ovih fotografija ima tako veliku snagu, ono što je otrcano, pa kažu, fotografija govori 1000 riječi, ova govori 1000. Predstavljanje monografije uveličale su Srdelice i bariton Ratomir Kliškić. Poštovani gledatelji, toliko u ovotjednom izdanju emisije Kronika grada Solina. Budite s nama ponovno za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!